No sad da se vratim na priču financiranja. Dakle, u samom startu i HNS i HNL, a ja to gledam kao jedno tijelo, kreće prema stvaranju nekakvog inicijalnog budžeta klubova HNL-a. U ovom trenutku 12 klubova, evo baš Dario, ja smo malo prije razgovarali, ja bih rekao 50%, sigurno 50% klubova ima dobru situaciju, a 50% klubova praktički nema, ima relativno problematičnu, prilično problematičnu situaciju u kontekstu da su bilance tih klubova u jednoj neizvjesnoj poziciji. Tu su i dugovi iz prethodnih razdoblja za koji ne može se opterećivati ne može se optuživati Hrvatski nogometni savez, nego jednostavno uprave tih klubova koje su stvorile te dugove. Ali ono što je obveza prije svega udruge prvoligaša i na koncu i vodstva udruge prvoligaša zajedno sa HNS-om, to je da pokuša otvoriti mogućnosti financiranja. Kako? Ovako, u ovom trenutku, ja na našu inicijativu, dakle inicijativa koja je došla iz nogometa, mi smo održali jedan sastanak zajedno sa čelnicima i Hrvatskog vaterpolo saveza i Hrvatskog rukometnog saveza i Hrvatskog košarkaškog saveza, gdje pokušavamo prodiskutirati, koji imaju istovjetne probleme kao i Hrvatski HNL. I pokušavamo prodiskutirati jedan model u kome ja ne bih sada izlazio s detaljima, jer smo još u jednoj ranoj fazi koji bi se eventualno kasnije predložio i Ministarstvu športa, pa i na koncu konca Hrvatskoj vladi, gdje smatramo da bi sa jednim modelom koji je fiskalno nije štetan, neće na neki način zahtijevati ništa od poreznih obveznika, pokušali stvoriti jedan budžet koji bi financirao navedene lige. Naravno, to smo dijelom iskomunicirali i sa Ministarstvom sporta. Treba ostaviti cijeloj toj priči za sad malo vremena i nakon toga ponuditi jedan integralni model financiranja profesionalnog sporta u Hrvatskoj. Dobro, koliko će trebati vremena ovako? Ja očekujem u narednih nekoliko mjeseci. Mislim, ono što je bitno spomenuti, i Hrvatski nogomet zajedno sa navedenim sportovima predstavlja 80% sportske populacije. Dakle, tih 80% sportaša u ovom trenutku ima problem egzistencije. Jasno.